Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća dr. Sulejman Ugljanin čestitao je pobjedu predsjedniku Turske Erdoganu. Poštovani predsjedniče Erdoğan, u ime Bošnjaka Sandžaka i u svoje ime, najpre vama, vašim prijateljima i saradnicima i cijelom turskom narodu čestitam na ovoj velikoj pobjedi i uspostavljanju predsjedničkog sistema u Republici Turskoj. Turski narod je pokazao visoku svest dajući na ovim izborima podršku vama, AK partiji i Republičkom savezu, čime će se nastaviti put modernizacije i ekonomskog napretka stabilne i efikasne Republike Turske. Siguran sam da ćete nastaviti dalje jačanje saradnje i dobrih odnosa između zemalja i naroda, naročito onih na Balkanu. Svaki vaš uspjeh je vrlo značajan i za budućnost Sandžaka i Bošnjaka, jer su Bošnjaci i Sandžaka i građani Turske poreklom iz Sandžaka trajna i neraskidiva veza Srbije i Turske. U to ime, vama i vašim saradnicima želim dobro zdravlje i puno uspjeha u daljem radu. Primite izraze mog najvišeg poštovanja.